Kolegice Vidović Krišto, izvolite. Njemačkom kancelaru Scholzu državno odvjetništvo je izuzelo elektronsku korespondenciju zbog sumnje u pogodovanje u takozvanom slučaju Cum-Ex. Francuskom predsjedniku Macronu je također zbog pogodovanja provedena racija o njegovom stranačkom uredu. Andrej Plenković je pak mjerna jedinica za pogodovanje i korupciju. On zapošljava rodbinu, kumove, utječe na odvjetničku komoru, kao i što omogućava apsurdno visoke odvjetničke honorare svojim raznoraznim prijateljima i samozvanim znanstvenicima, kao što je to slučaj u arbitraži INA-MOL. Djelatnici i pripadnici MUP-a su me pak izvijestili da vi konstantno odlazite po upute kod Plenkovića, te se protivno propisima vaši posjeti Plenkoviću ne bilježe jer ulazite na stražnji ulaz u zgradu vlade. Jeste li vi kao pravnica svjesni da činite kaznena djela jer štitite korupciju po nalogu Plenkovića? Izvolite odgovor. Oprostite, ali to su puke tvrdnje, za to nemate dokaze i ja zaista to mislim komentirati. To nije istina naprosto. Povreda poslovnika. Molim vas, kolegice i kolege, povreda poslovnika, kolegica Vidović Krišto. Članak 238. Vaš odgovor nije odgovor i stoga je vrijeđanje cjelokupne hrvatske javnosti. Ovo nisu neozbiljne optužbe i dužni ste se na njih referirati. A moje pitanje se sastojalo od drugih relevantnih čimbenika na koje također niste dali odgovore. Ja bih rekla pametnome dosta. Kolegice Vidović Krišto, dobivate opomenu. Vi biste trebali argumentirati i dokazati to što govorite, jer u protivnom je to ponovo klevetanje, ali na to smo se već naučili. Kolega Šašlin, izvolite. Dragi gledatelji, hvaljen Isus, Bog Isus Krist, put, istina i život. Isus Krist postelj, jedina nada, jedina pravda, jedina istina. Evo, zanimljivo, još jedan isječak, vidite. Karolina Vidović Krišto nešto govori, postavi pitanja i gotovo nikad nema pravog odgovora na njena pitanja. Zašto ona strana koja treba odgovoriti neće da odgovori kako treba, jel, na neke istine, jel će se kompromitirati, to je tako. I evo, nažalost, 2024. prošli izbori, HDZ je koalirao sa Domovinskim pokretom. Sastavili su vladu, vlast i vladaju i dalje neće biti dobro. Dok je tako, eto, jedino će Bog to može popraviti, a to ćemo vidjeti, čekati. Šta će Bog odlučiti, njegova je volja znati. Pozdrav,